Ovisno o regiji koja je zahvaćena, ovisno o tipu ozljede ili boli, fokus se stavlja na tu regiju. Ja se dominantno bavim donjim ekstremitetom, dakle kukom, koljenom, gležnjem, bolestima i ozljedama tih zglobova i bavim se zahvatima traumatologije, dakle popravljanja prijeloma i ortopedskim rekonstrukcijama, znači artroskopskim, to su ove male operacije gdje mi sa kamerom uđemo u zglob pa onda kroz male rupice radimo rekonstrukcije na zglobu i ugradnjom umjetnih zglobova, tim većim operacijama koje isto tako imaju, danas su se razvile do mjere da mi ne moramo promijeniti cijeli zglob. Naprimjer, kad operiramo koljeno, promijenimo samo dio koljena koji je oštećen, slično kao kada kod stomatologa ugrađujete umjetni zub, implantant. Samo izvadite oštećeni zub, ugradite umjetni. Na isti način se danas prakticira kirurgija koljena.